Stjepan, evo, nalazimo se na ovom svetom mjestu na stadionu koji danas ne izgleda baš puno drukčije iz doba kad ste vi ovdje trčali, kad ste zabijali, kad je dino presingom e, tukao suparnike. Recite, kako su vaša prva sjećanja? Ajde, nedostaje, ona je naravno donji dio e, istočne tribine, ali manje više je isto, pa je lakše i sjećanja e, vratiti. se s vama, kad se tiče stadiona, je slično, ali je ipak bilo malo drugačije, malo, na jedan način čak možemo reći da, da nam je publika bila i bliže i normalno da to isto nosi jednu svoju važnost, jedan drugačije potice kad je nešto dalje i kad su ti tu odmah, ne znam, ideš aut publika ti je tu, sad je ipak malo to udaljenije, bez obzira, ali jedan osjećaj kad su stadion puni onda je uvijek isti osjećaj. Dobro, osjećaj može biti i na ovu i na onu stranu. Kad izvodite aut, bilo je i onih koji su malo negativno nastrojeni, jel, koji dovikuju neke, neke stvari koje baš nisu poticajne za igrača. Ima onaj drugi, drugi dio koji vas baš nosi prema pobjedi. Kako je tada to izgledalo? Moje, ali a slušajte, utakmica je utakmica. Ti se već spremi na te neke negativnosti od publike na neka vrijeđanja, što ja znam. I tako, možda čak i bacanja nečega, ali... Ali gledajte, to je, to ti još da, recimo, bar meni je još veći poticaj. I ono, a znaš i tak da ti publika ne može ništa, tako da jednostavno je, ipak je, atmosfera je puno, puno, puno je za mene osobno bila na jedan način si napaljeniji. Tako da, ja volim takve atmosfere i, i one te drže, drže igrača jer utakmice igraju radi publike i radi ljepote, radi šarma, radi jedne neizvjesnosti, radi jednog zadovoljstva za masu, a recimo i onda kad je publika onda to daje jedan posebni naboj. Prošlo je dakle 40 godina od te sezone koju pamtimo kada je Dinamo svoje naslo provaka 81. na 82. I sad kad pričamo o toj publici, iz kojeg kuta gledati, je li momčad nosila publiku ili je publika nosila momčad? Jer Dinamo je igrao pressing i poznat je bio po tome da je baš u tih prvih 15 minuta silovitom igrom navoljivao na suparnika pa, pa se priključila i publika. Pa gledajte, to je jednostavno obostrano i publika je nosila nas i normalno mi smo to uzvraćali sa svojim i htjenjem i igrom i pobjedama i normalno da se tu jednostavno smo se spojili i bili smo svi ko jedno i onda je normalno da dođe i rezultat. Jedan od prvih većih trenutaka u toj sezoni, govorimo naravno još uvijek o jesenskom dijelu natjecanja, bila je pobjeda protiv Partizana 1-0. Vi ste zabili pobjednički pogodak, Dinamo tada igrao s Desidoricom nakon isključenja Bore Cvetkovića da se malo prisjetite tih trenutaka ha da, bila je neka gužva, iskoristio sam tu jednu nesmotrenost, međutim gledajte, to su uvijek ti derbi su teške utakmice neizvjesne utakmice a i bez obzira još pogotovo s obzirom da je bio Partizan i, i normalno da to nosi još jednu posebnu težinu i draž pobjede, tako da i slatko je kad si ti taj srijerac, te odluke i normalno da te to nosi i za kasnije, za utakmice i za sve. Bili smo zapravo svjedoci kako se vi iz vlastite generacije često polemizirate oko načina kojim je Dinamo zapravo igra, oko sustava. Što ste zapravo igrali? Partizanu ste zabili gol recimo nadirajući s lijeve strane. Na proljeće u Splitu ste napravili onu minijaturu sa desne strane, bio vas je pun teren. Kako ste zapravo igrali i što vam je bila glavna uloga? A gledajte, igrali smo svi svoje pozicije, a, a igra je jednostavno tekla kako se oslobađao prostor na određenim dijelovima terena. A recimo, bili smo ubojiti i sa sredine i sa lijeve strane i sa desne gdje su se već i onda puno bočni priključivali. Tako da, jednostavno, a ovo što ste rekli, prvo smo odmah išli u taj presnik da uzmemo loptu i da gradimo akcije i normalno da smo tu na način dezorientirali protivnike. Gdje se automatski će se oduze loptu, već se negdje napravila neka rupa, neka situacija, neki prostor gdje smo već bili spremni da idemo u završnicu. Tako da, recimo, uvijek tih pola sata, recimo, dok nismo došli do nekog 1-2-0 rezultata, tek onda smo na jedan način smirivali igru i već onda držali, recimo, situaciju na terenu sigurno i onda je utakmica normalno uvijek je bila na našem liniji, jer i protivnik se mora i više otvoriti i opet si bio ubojit u napadu, s obzirom da protivnik isto mora teži sad da, da, da nas ulovi. Tako da, mislim da, da mi je to donijelo stvarno i rezultat i sve. Dobro. Koja je vaša glavna odlika bila? pamti u vas kao uvjetno rečeno šilo koje je uglavnom probijalo kroz neku diagonalu sa strane prema kaznenom prostoru? Pa da, pa dobro, ja sam bio taj krilni napadač, ovisi status situaciji šta smo igrali. Bio sam špica, međutim, mislim da je ipak moja odluka bila jedan na jedan prolaz rađenje viška gdje se radi poremeća i mislim da sam imao i dosta asistencija, ali iako se onda asistencije nisu ni brojale. Međutim, to mi je, mislim, bila ipak naj, najjače oruđe moje. Najjača najdraža utakmica? Pa u svakom slučaju, a gledajte, svaka je na svoj način bila bitna, važna, pogotovo ako si ti isto bio dio te momčadi, dio te pobjede. Ali recimo, uvijek bi, ono, nezaboravno, ono, iako je bilo i na Marakani, u Beogradu, na INA, a gdje smo god igrali, bila su fantačne atmosfere, ali... Po meni je bila ipak ona u Splitu kad smo dva jedan dobili Hajduka to i po atmosferi, ja mi je ono i rekord stadiona bilo i po navijačima. Nije bilo nereda, ljepota od navijanja, svega, a važna utakmica, tako da mi je na jedan način je ipak ta utakmica ostala i po navijanju i po svemu usjećenju. Dinamo je zapravo te sezone bio najviše zapamćen i ostao zapamćen po romantičarskom nogometu po ljepoti i igre, naravno i po silini, ali baš ta utakmica koju ste sad spomenuli, taj Hajduk i vaš pogodak, drugi Dinamo u toj utakmici, u pobjedi 2 je bio nešto veličanstveno. Mlađe generacije naravno mogu to danas vidjeti putem digitalnih kanala, ali da malo vi iz tog svog kuta opišete. A da. gledajte, to je bilo ono naše. Mi smo, velim, e... Jednostavno nam je bilo isto, igramo doma vani, mi smo isto Hajduk odmah napali, odmah smo ih načeli, ne znam bio ko na početku, peta minuta, sad se ne sjeća kad je Zeko zabio. I gledajte, ve, već se otvorila situacija, to je ono što govorim, di jednostavno nam je protivnik dao već prostor u napadu, ali smo mi bili ubojiti od Mlinke, Cite, mene bore, cere da ne, ono, sad, ne nabroja. I bili smo jednostavno, samo smo tražili prostor. I meni se tu isto otvorila jedna situacija između stopera, gdje sam na jedan način kroz dujele radio driblinge i gdje sam si napravio situaciju za šut i srećom pogodilo se 2 i to je već bio naznaka slavlja i pobjede. Međutim, sam ulazak u sezonu, dakle, ako govorimo o prvom jesenskom kolu, gostovanje Ofka Beograda ovdje, vi zabijate pogodak, sudac ga poništava i vraća 11 terac koji Dinamo nije iskoristio. Dinamo u sezonu zapravo krenuo sa četiri remija. Je li se dalo uopće naslutiti da bi ta sezona mogla ići u smjeru u kojom je završila? Gledajte, pa to govorim, ne? Ona liga, bivša Jugoslavenska, je bila stvarno teška liga, zahtjevna liga. Svi su protivnici bili, jednostavno i nije bilo nikoga lagano dobit bez obzira jer se bori za opstanak ili se bori za vrh. Tako je, tako su i ove utakmice bile. Isto šarf teške, normalno, kad izgubiš svaki botije, je na kraju u konačnici se zbraja. Ali, gledajte, mi nismo sumnjali u našu igru, u naš način. I normalno da je tu bilo karikirano loši utakmica. Eto, tako ti se desi, poništiti gol, pa je dosudio penal, pa ne zabiješ. I normalno je da onda utakmica jednostavno ovdje u tom nekom za nas krivom smjeru. I tako da velim, ali međutim mi smo bili ustrojeni u tom svojom jednom načinu koji smo osjetili i pasave cijeloj momčadi, jer smo i bili i trkački moći, tehnički smo bili stvarno isto dobri, tako da jednostavno smo bili ustrajani u tome i znali smo da će nam to donijeti rezultat, što se na kraju, na našu sreću i obstinilo. Trener Miroslav Čiro Blažević imao je naravno i svoju viziju, bio je poseban motivator. U jednom trenutku ste i vi osjetili, ajmo reći tako, njegovu palicu. Izvadio vas je protiv Slobode i bili ste suspendirani za sljedeću utakmicu. Ali dalo je rezultata nakon toga? Ma no dobro, Čiro je, Čiro je Čiro. On je u prvom redu je veliki trener i bio je motivator. I znao je razgovarat sa igračima znao je igrače dignuti na, na jedan visoki nivo i održavat nas na visokom nivou a slušajte ovo je malo neke stvari mu se vjerojatno nisu dobale, do, dopale u tuzli a imali smo tu lakšu utakmicu i on je tu osjetio da me može odmoriti onda normalno odmah me u sarajevu stavio odmoriti pod navodnicima ili kazniti pa dobro, nije to, to je više bilo, nećeš igrati, ono, znamo kako to čiro te iz napada, i tako. I normalno nije ti sve jedno, hvala Bogu da, da nije sve jedno. međutim, ono, i ti si razmišljaš i nije ti drago, bez obzira da propuštaš utakmice, tako da, ali međutim, to je bio jedan sastavni dio i jednostavno nas je držao sve na španogu jednom, i na velim na visokom ritmu na, na toj agresiji da jednostavno nema opuštanja. E sad normalno da se dešavaju velim kiksevi uvijek neko iskoči. U tuzli sam ja nešto iskočio neprimjereno, kaznio te, ali te neće kazniti pet utakmica, tako da sve to je jedan sastavni dio i naš nogometaša i trenera koji ipak oni daju jedne smjernice i oni određuju šta kako treba igrat se ponašati. Na kraju je ispalo dobro zapravo jer vi ste nakon te jedne utakmice pauze zabriljirali u Sarajevu protiv Sarajeva. Dva gola, pogođena greda, Dinamo pobjeđuje 3-2 protiv vrlo jakim momčadi Sarajeva. Da. A velim, eto, <laughs> ispada da je ta kazna donijela ploda, da me na jedan način digla ili me spustila na zemlju kako već hoćemo i velim, ali to je ono gdje je ipak je tu bitan taj trener koji, velim, mora nas držati stvarno na španogu i, i onda to ide. Spomenuo sam Sarajevo zapravo i na proljeće je bila tjesna utakmica isti rezultat. 3-2, tu ste zabili jedan gol. Međutim, ja bih se ipak vratio malo na te derbije. Ključna utakmica što se vas tiče tog proljeća je Beogradska utakmica protiv Partizana 0-0, klinč sa Kaličaninom i Stojkovićem i pauza od mjesec dana. Da, to je bilo gdje smo već mi bili u uzletu, gdje se već osjećalo da bi mogli osvojiti prvenstvo, gdje su sve utakmice bile stvarno šarf. Imao sam u kratko vremenu dva duela na gležanji. Nažalost, noga je buknula i tu sam lovio tu pauzu. Sreća nije bio prelom, pa nisam morao ići na operaciju. Međutim, sam morao pauzirati mjesec dana, mjesec i po, da se to sanira. Peh, žao ti je bilo, ali šta će što je život. Međutim, veli, mi smo bili već jedna momčad koja nije imala deset igrača, nego je imala 14, petnaest i imali smo stvarno kvalitetu i jednu širinu. Digot, koji je igrač, ušao umjesto nekoga, nadomjestio je to i nije se to osjećalo u igru i to je bila naša isto snaga i moć. A dobro, ali povratnička utakmica bila vam je zapravo najljepša, to je bilo zadnje kolo protiv Budućnosti, nakon tih mjeseci nešto pauze, vraćate se baš u takav ambijent. Da, to je bilo ono, nešto fantastično i nešto nezaboravno, iako čak meni tu Ciro nije htio staviti jer je još ono kao nisi 100% posto zdrav, ali je ipak bila utakmica praktički čestitarska, osvojio se naslov. I tu su svi htjeli biti prisutni, tako da, eto, na jedan način si, si mu i zahvalan jer sam još uvijek bio na jedan način rovit, ali nisam bio sad da ne mogu, ali je bila opasnost za ne da je, Bože, se opet ponovo nešto desi, međutim, ipak je Čiro na kraju popustio i normalno da sam mu zahvalan jer to pamti cijeli život, takvu atmosferu i, i jednostavno, evo, sad se najježi čovjek kad se malo vrate emocija, tako da, ja bilo fantastično. Ali ima tu i neke simbolike. Igrali ste tu veliku utakmicu protiv budućnosti, veliku u smislu proslave naslova prvaka. Vi dolazite iz donje lomnice gdje ako se ne varam ispravite me, ime kluba bilo baš budućnost. Kako ste vi kao tinežer dolazili na utakmice, na treninge zapravo u Zagreb? Nije bilo busa, je li tako? Pa bio, ali je jako rijetko išao, ali si išo tamo do glavne ceste Goričke, Velika Gorica u Zagreb, ne, tamo je bus ipak češće išao. Samo si izgubio puno vremena putovanja jer nije bilo onda kod danas reda vožnje. Ako zakasniš na jedno, sljedeći ide za ne znam 40-50 minuta tako da i onda dok dođeš do stanja neka ti je trebalo po dva sata, a nisi imao red vožnje da bi se mogao prilagoditi tome, tako da, a gledajte, snalazili smo se kako, to je, snalazio sam se kako sam ono, mogo. ali uvijek bila kombinacija, škola, u Goricu škola i direktno na trenik i tek na veče doma i u biti si praktički od jutra, bez obzira jel imaš trenik ujutro, popodne školu, uvijek si bio od osam od sedam do osam na večer si praktički bio u nekom pogonu i pokretu. Hvala gospodine Deverić. Hvala vama.